Suspenzor. Evo predsjedniče, u Sisku ste Crveno-bijela noć najstarijeg kluba u Hrvatskoj. Kako se osjećate ovdje? Pa uvijek se osjećam predivno sa prijateljima. Doći na rođendan 109. rođendan nije mala stvar. Povijest se mora čuvati i moramo gledati u budućnost. Hrvatski nogometni savez neće se nikad umoriti pomagati svoju bazu, svoje klubove i sjetimo se da i kao vatreni član da smo igrali i evo mislim da ćemo idući mjesec igrati protiv Svećenika i protiv jedne reprezentacije koja će obilježiti isto važne stvari koje se desile na ovim područjima i nemojmo zaboraviti da je i ovo područje dalo puno za Domovinski rat i zbog toga smo je svima zahvalni i svima kojima možemo pomoći razvedriti malo jedan dan koji u našoj moći je takav da bude. Znamo da današnja reprezentacija sa Nikom Kovačom donosi sunce na našoj sportskoj strani i otići na jednu Francusku je prekrasan osjećaj. Igrali smo 98. bili smo 98. u Francuskoj i sad ponovo da idemo na jedno europsko prvenstvo u Francuskoj bi bio fenomenalan rezultat i nadam se da će tako biti. Zamolio bi sve koje mogu pomoći, znate izgubili smo, možda sam malo i proslijedio od ovih dana, od ovih kazni, nije nam baš bilo drago u Savezu, znate koliko su ljudi vrijedno radili na domaćinstvu utakmice u Splitu i na kraju nam se desilo ono što nije se samo desilo na ovim prostorima, nego puno reprezentacija, puno klubova ima problema sa tim i na kraju moj dragi predsjednik Michel Platini je rekao na kongresu u Beču da sve vlade država Europe pa i cijelog svijeta se moraju boriti protiv toga, jer na kraju i mi u Hrvatskoj moramo znati i osuditi sve te povike, za dom spremni i na kraju reći da trebamo pomoći reprezentaciji, jer znali itko šta bi se desilo kad bi reprezentacija bila izbačena i to znači veći je teret na tome. Turistička smo zemlja, imamo prekrasno more, znam da policija radi svoj posao, ali generalno država mora odraditi svoj posao, znači kad se izgrednik, da li mi želimo da 2000 ljudi ima veću moć nego svi oni koji uživaju na stadionu i to je onaj motiv, poziv na kojima svima moramo raditi. Jer doći na utakmicu, doći na polju, na Maksimiru, u Osijeku, na Kantridu je veoma značajno za naš sport. Znamo da hrvatski sport diše na škrge i evo, Hrvatski nogometni savez, ako zna da ide na europsko i svjetsko prvenstvo, dolazi ogromna količina novca kojima savez može raditi u budući, ali nemojmo zaboraviti, imamo reprezentaciju sa U17 koja ide na europsko prvenstvo u Bugarsku, ali ona je danas vrlo značajna zato što će ona možda biti 2024. na nekom europskom i svjetskom prvenstvu. Ako mi danas zaštopamo tu mladost, pa za 10-15 godina možda nećemo imati ove rezultate kao što ih sad imamo. U okruženju nas svi vide kao lidere i želimo tako da se ponašamo svi. Infrastruktura je ta koja diktira i onako ljepše stvari na stadionima. Tu smo, evo, teško mi je reći, tu nismo izgradili nove kvadrate i to je ono što trebamo. Ponavljam, brzo će doći izbori, trebamo tražiti od vlade, od ministarstva. Zašto ne bi imali ministarstvo sporta? Svaka čast i učiteljima ne želimo, ali nogomet je pokazao da i bez puno novca može napraviti. Ali dajmo dostojno vidjeti šta to znači kad je reprezentacija na 17. na FIFA ljestvici i šta to znači kad imamo ove igrače koji igraju Champions League, kolika je to promocija za sport, da li se mi ponašamo pošteno prema toj reprezentaciji. Ponovio sam puno puta, Hrvatski nogometni savez nije graditeljska firma, nije građevinska firma i ona može pomoći prenamjenskim sredstvima i izvlačenja iz evropskih, iz EU fondova, iz UEFA-inih fondova, FIFA-inih fondova i na kraju moramo shvatiti, bez projekta nema novaca. Možemo, sjetimo se onog vica, daj Bože da dobijem na lutriji, pa moramo kupiti kartu za to, moramo uzeti srećku, jer nitko nam neće pomoći, to moramo biti svjesni, moramo još marljivije raditi, biti predaniji da uzmemo, evo vidite koliko ima novaca iz EU fondova i na kraju u ovih par godina nismo to uzeli, znači da li nam netko ne želi dobro, ako se sami nećemo pomoći, nitko nam neće pomoći. Bivši ste nogometaš, govorili smo sad o navijačima, o kaznama, Talijanima smo crna mačka, nadamo se da će tako i ostati, no
hoće li prazne tribine ipak utjecati na igrače? Pa evo, moram reći da ću idući tjedan biti u UEFA-i. Još dan danas nije došao obrazloženje kazne. Znači kad dođe obrazloženje kazne onda mi moramo intervenirati. Ovih dana sigurno će doći ili do ponedjeljka će doći i napravit ćemo našu obranu. Što želim reći da znam da je bilo povika za dom spremni. Znam da smo kažnjeni zbog toga. Ali ova utakmica je pokazala kamilicu nam onih drugih koje su bile. I baš zbog toga i ću odletiti u Nion, odletit ću gdje god treba, borit ću se za svaki komadić stadiona, jer nam je bitno da Hrvatska i Italija promotivno za našu državu, za našu turističku sezonu je bitno da ne bude to prazno gledalište. Ako to i bude, krivo mi je što je takav rival kao što je Italija koja bi bila pred praznim gledalištem, ali onda trebamo napraviti otvorenu tribinu, napraviti fan zonu i napraviti da ljudi gledaju. Kaznili su nas, moramo biti pristojni u tom, znati se ponašati na stadionu i bodriti svoju momčad. Nema alternative da obrazložimo našu povijest. I mi smo od 2013. u Bugarskoj dali. Sad, ono što ću na izvršnom odboru i napraviti jednu priču, a to je, zar je moguće da damo, možda to smo dali preveliki instrument 1002 huligana, da točno izvikuje. Da li je policija ta koja može zatvoriti svakom usta i reći nemojte pjevati? Da li 1000 navijača može ići prouzrokovati na utakmici Bayern Porto da viču na svakoj utakmici? Sad, kad smo pričali o videonadzorima, kad smo pričali o to, mi smo sve to nekako lagano bacili pod tepih kao da se to nas ne tiče i to nam je sad došlo na naplatu. Sjetimo se kad smo govorili videonadzori, ticketing. Evo primjer Mađarske, evo idući tjedan na ponedjeljak će biti skupština, imat ćemo točno šta su Mađari napravili. Pa nije to, znate kad mi pričamo i šta je napravila Njemačka, šta je napravila Amerika, Engleska, Francuska, ne. Šta je napravila Mađarska? Zemlja koja nema veličine od nogometaša, koja ima infrastrukturu, mi imamo igrače, ali nemamo infrastrukturu. I sad susjedi smo, drago mi da je Šandor Černi isto u izvršnom odboru UEFA i u ovom proputovanju kad sam prošao i regiju i velike i male saveze, smo vidjeli kako se može, oni u ovoj ekonomskoj krizi rade pet stadiona. Oni su dobili 2020. Sjetite se kad mi je bilo krivo prema premijeru, kad su nas prebacili u taj ping-pong politički, meni je onda bila jedina ideja da dobijemo domaćinstvo 4 utakmice za Europsko prvenstvo. Hrvatska nema šanse da organizira Europsko prvenstvo. To ne možemo izgraditi tolikih stadiona od 35 do 70 tisuća, ali sa 33 smo mogli nešto napraviti. I na kraju da kažem i dam poruku mladima, igrajte, trenirajte nogomet, je to najljepša igra u ovom trenutku. Nismo mi krivci što sva djeca igraju nogomet, što je 52% sporta u Hrvatskoj je nogomet i na kraju jedino tražimo svoj suncobran ili svoj kišobran. Želimo da po statutu, po ustavu nam daju ono sve što treba, a to je stadion dostojan reprezentacije koja igra i koja će igrati po cijeloj Hrvatskoj. Tko radi probleme? Pa neka se sankcionira. Mislim da nitko u Savezu, vidjeli ste ove zadnje nemile scene na Žiru, na Macoli, gdje je jedan čovjek, jedan navijač, ja ću ga nazvat navijač, on je hrvački hvatao izbornike, pa to evo Njemci zovu nas svi iz Njemačke, igraju Niko u Bayernu, igraju u Leverkusenu, igraju sam u Zeksigu, pa ljudi zovu pa pitaju to moguće. I onda kad trebaš, evo, to je jedna sramotna slika koju smo dali u svijet, tko nam može pomoći? Sami mi. Idemo napraviti iduću utakmicu protiv Italije, protiv Bugarske. Ja se nadam da ćemo nešto napraviti sa našom žalbom i da će se možda prolongirati ta kazna. Evo, to se osobno nada. Dok god bude bilo šanse ćemo se boriti, ali za iduće utakmice nemojmo dozvoliti da nam, ako je 4,5 milijuna u Hrvatskoj, ako je 2 milijuna ljudi koji žele sudjelovati u nogometu, da li kupljenom kartom, uživanju u spektaklu Modrića, Mandžukića, Rakitića, ili želimo ovih 1000, 2000 huligana i moramo se ograditi od njih da su to huligani, pa ajmo promijeniti taj zakon. Znam, evo sad kad vam to sad kažem, da znam da je izborna godina i da će sad biti obećanja svakakvih i na kraju tko će to završiti. Kasnimo stalno nešto godinu dana i mi smo u nekom ovakvom prostoru u kojem nogomet poznaje pravila UEFA i FIFA, a mi ovdje se još
igramo sa nekim zakonima. Evo, 2011. gospodin Platini je pisao gospodinu predsjedniku Josipoviću, Infantino je pisao Milanoviću, Platini je bio sa gospođom Jadrankom Kosor, tadašnjom premijerkom. Dobili smo 25 preporuka od Vijeća Europe. Pa tko to treba raditi? Jel to Nogometni savez treba raditi? Znači, trebamo napraviti našu državu da nam bude bolje, da nam bude ljepše, za sredi zakone i vidim kako se izglasavaju tako zakoni, tako po brzom postupku. Vidim kako naš Hajduk, pa kao da je naš Hajduk 99,6% amaterskog nogometa. Nije Hajduk, nije Dinamo, nije Osijek, nije prva liga nogometa. Tu je puno subjekata, evo, zato smo i ovdje da pomognemo i znam da sport, ne samo hrvatski nogomet, cijeli hrvatski sport diše na škrge i ujedinimo se zajedno, možemo doći do pobjeda je da se izdvaja više za sport. Ne želimo otimati kulturi. Pa evo, hrvatski nogomet ne dobiva ništa više od 100-120 tisuća eura. Pa zar je to cifra pristojna? Ili ona udruga, famozni gospodin iz Rijeke koji dobije 80 tisuća eura. Znači, ponavljam, borit ću se dok god mogu, istirat ćemo pravdu i vjerujte mi, za 2, 3, 5 godina neko će reći, pa vidite, i taj Mamić je dobro radio i Hrvatski nogometni savez je dobro radio. U nekoj smo blokadi, ne znam kojoj smo blokadi. Previše se prostora daje huliganima. Vani je to vrlo jednostavno. Ne daš im prostor i gotovo. Mi smo isporučeni huliganima koji iščitavaju zakone i mogu vikati 15 minuta na stadionu, pa da prekinemo sve utakmice. Ili da ukinemo tih 1002 huligana koje država mora napraviti. Pa vidjeli ste da je bilo i u Milanu problema, pa su ti huligani se vratili u Hrvatsku. Vidjeli ste ovo sad, netko je platio 500 kuna, pa zar je vrijedno 500 kuna, jer sutra idemo spustiti se na taj nivo, možemo svakog udariti, platiti kaznu 500 kuna, biti 6 dana u zatvoru i priča je završena. I može taj gospodin dolazi u svoje mjesto i on je heroj. Znači, zamijenili smo teze. Tko su teroristi hrvatskog nogometa? To bi rekao tako. U Sisku ste, moram naravno pitati za kamp, kratko komentar. Pa Hrvatski nogometni savez dobio je mnogo ponuda iz cijele Hrvatske i kad bi imao zlatni štapić, svima bi pomogao namjenskim sredstvima, fondovima, da svi sagrade taj kamp ili centar. Vrlo je teško, znate da je vrlo teško i naći ta sredstva. Ali evo, ako 1 godinu i 3 mjeseca mi čekamo da potrošimo nekih 10 milijuna eura, da nam se nabacuju sa svim mogućim popratnim stvarima na rekreativnom centru, na Sveticama, išli smo otvorenog srca. Non stop govorim, idemo otvorenog srca. Pa mi nemamo šta lagati, nama su sredstva na računu i želimo ih potrošiti, upucati, reću jednu riječ možda malo, upucati ta sredstva u Hrvatsku i mi ne možemo dobiti već 1 godinu i 2 mjeseca se opet ko igra politika. Pa zar je, ne znam šta da kažem više, politika je važna stvar, ali ne želim da dođu ponovo novi izbori, da bude pusta obećanja. Ponavljam, želimo, evo baš sam razgovarao i sa Vaterpolo savezom, rukometnim savezom, košarkaškim savezom, streljačkim savezom, za svima moramo se izboriti za naš kolač. Sjetimo se kad igra reprezentacija, kad skijaju Kostelići, kad igraju vaterpolo reprezentacija, kad dobijamo medalje. Pa daj vratimo tom sportom. Na kraju dobili smo i neke zaslužne mirovine na kraju i to smo ispolitizirali. Po meni je zasluženo da jedan Željko Jerkov koji je osvojio puno medalja, koji je osvojio sve s košarkom, da bude dostojanstven i da bude priznat u svijetu, a ovdje ćemo ga mi pod navodnim znacima maltretirati, uvučemo ga u neku političku igru, da li njegovi 2, 3, 5, 10 tisuća kuna, da li je dovoljno ili nedovoljno. Znači, pa evo vam, lježim se kad je, na primjer, može svima nama pregovarati da smo negdje obojeni ili ne, ali Niko Kovač je čovjek koji je bez i jedne loše stvari u hrvatskom nogometu i netko ga je napao na živ. Eto, to ne mogu više da shvatim i to je, ajmo se uhvatiti u koštac, dajmo to riješiti u mjesec dana. Suspenzor.